Dobar dan, ovo je pregled najvažnijih vesti. Predsjednik Republike Palau Tomi Remenges predao je danas ministru spoljnih poslova Srbije Vici Dačiću notu o odluci te zemlje da suspenduje sve prethodne odluke i deklaracije u vezi sa pitanjem statusa Kosova, a time i odluku o priznavanju sve do okončanja dijaloga Beograda i Prištine. Predstavnici Srbije i Palaua potpisali su u Beogradu 3 sporazuma, čime je zvanično počela saradnja između dve zemlje. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da nije optimističan da će se doći do konačnog rješenja za Kosovo, ali da je spreman za teške odluke koje, kako ističe, moraju biti kompromisne. Vučić sutra putuje u Davos da će se sastati sa mnogim evropskim i svetskim liderima. Kosovsko ministarstvo bezbednosnih snaga i formalno je preimenovano u takozvano ministarstvo odbrane, što je najavljeno kao početak transformacije tih snaga u kosovsku vojsku koja će trajati narednu deceniju. Otkrivanju ploče sa natpisom u Prištini prisustvovao je premijer privremenih prištinskih institucija Ramush Haradinaj i šef resora Rustem Beriša, koji je rekao da od danas i zvanično počinje vojna tranzicija. Počela je Evropska nedelja prevencije raka grlića materice. Prema podacima registra za rak Instituta Batut, svake godine se u proseku registruje više od 1000 novo obolelih žena od raka grlića materice, dok više od 400 žena umre od ove vrste raka. Rano otkrivanje može da spreči rak grlića materice je slogan novogodišnje kampanje. Svaka žena u toku godine treba da obavi redovan pregled, poručuju iz Batuta. Bio je ovo pregled najvažnijih vesti sa najnovijim informacijama. Vidimo se ponovo za 1 sat. Hvala na pažnji.